Bogojavljanje ili Sveta tri kralja, blagdan je koji predstavlja ključ univerzalnosti radosnog otajstva, odnosno Isusovog rođenja i samog Božića. Danas se posebno pozivamo na zajedništvo u vjeri i u Isusu Kristu, po uzoru na rane kršćanske zajednice koje su još u 4. stoljeću počele slaviti blagdan Bogojavljanja. Istaknuo je to u uvodu propovjedi pomoćni biskup Đakovačko-Osječki Ivan Čurić. Trojica mudraca s istoka poučavaju nas otvorenosti sveukupnoga ljudskoga duha, ali i otvorenosti ljudskoga uma i znanja, čovjekove volje i težnje za otkrivanjem Boga i njegove objave. Današnje nam evanđelje želi pokazati kako su obrazovani stranci iz vidljivoga svijeta, iz rasporeda prirodne, uključujući sav njima poznati svemir, prepoznali da se nešto važno događa u ljudskoj povijesti i to baš u židovskoj zemlji i otkrili su dijete u Betlehemu te mu priznali božansko dostojanstvo i poklonili mu se. Glas prirode vodio je mudrace do susreta s novorođenim Isusom, a u čijem se rođenju očituje objava božanske ljubavi. Današnje svetkovine, predragi moji, želi nas podsjetiti i istrgnuti nas iz različitih stavova zatvorenosti koja može zatamniti istinsko svjetlo i iskustvo vjere. Bogojavljenska vjera u nama odgaja onaj istinski stav osobne otvorenosti. Jasno nam kaže da vjera nije samo neki subjektivni doživljaj ili tek trenutni osjećaj ili plod samo moje volje, samo mojih djela i mojih uvjerenja, nego me iskustvo vjere otvara stvarnoj istini, istini Božjega bića, istini njegova života i njegovih djela, a potom me otvara istini stvarnosti cijeloga svijeta, otvara me svijetu u kojem živim, a na poseban me način otvara prema drugim ljudima. U Trojici mudraca mi prepoznajemo ljude koji traže istinsku zvijezdu spasenja, poručuje monsignor Čurić, zaključivši propovjed porukom kako je to spasenje doista otvoreno svima nama.